što manje ožiljaka, proći to bolje. Jer to, znate, kad biste ušli u povijest bilo kojeg naroda, ali doista bilo koji narod, vidjeli biste da je imao i poniženja i uspona i padova i svega, zavisi od toga kako je politička elita u datom momentu bila spremna braniti vlastite interese i koliko je bila spremna čitati kontekst u kojem se nešto događa. Tako da i uloga Ratka Mladića, njegova pojava ili njegov nestanak i u tom kontekstu pozicija Srbije treba je promatrati u kontekstu interesa onih koji u Srbiji vide svoj probitak, svoje interese ili gubitak nekih svojih interesa. Tako da ja mislim da mi se s tim ne trebamo opterećivati. Danas je važno u ovom kontekstu koji sam malo prije rekao da se što bolje izvučemo iz ove situacije koja je nezavidna kad je pitanje su u Hagu, gdje bi se ja volio da se ta stvar raspetlja na način da je čist, nedvojben bude naš pobjednički put kroz rat. Jer znate, možda je prilika u ovoj emisiji, ako mi dopustite, malo jednu provest malo naše građane kroz jedan vremeplov hrvatske borbe za samostalnost, da bi shvatili kako je teška borba bila za tu samostalnost i kako se lako mogla gubile i sticale pozicije. Gledajte, 1991. godine negdje u lipnju mi smo donijeli odluku zajedno sa Slovenijom da bismo napustili, mislim da je bio 25. lipnja, tako da ćemo napustiti Jugoslaviju, jel, dakle dan državnosti je to koji slavimo sada. Na Brionima je došlo do intervencije Brisela sa zahtjevom da se cijela stvar odgodi za 3 mjeseca. U ta 3 mjeseca otvoren je pokolj u Vukovar. To je bilo razdoblje koje je dato kao time out jugoslavenskoj vojsci da se obračuna sa Hrvatskom, s time slomi otpor Hrvatske, slomi otpor Hrvatske, slama se i Bosna, Slovenija je već bila praktički puštena vani. Mi se jednostavno nismo poklekli. Tu je veličina Vukovara. Tu je zapravo herojstvo Vukovara. I on je dao taj time out. Na svojim leđima je, leđima izdržao taj time out koji je dat jugoslavenskoj vojsci da slomi otpor separatizam, recimo tako. Kad to nije uspjelo, išli su na atentat na vodstvo države, raketiranje Zagreba. Nakon toga smo proglasili nezavisnost. 2 mjeseca poslije došle su međunarodne snage koje su rastavile nas od pobunjenika u zemlji. Time se zapravo stvorilo razdoblje kojem se vjerovalo da će Hrvatska politički puknuti, da će puknuti ekonomski. Nama su bili presječeni elektroenergetski sustav Nikola Tesla. Nama su sve komunikacije presječene od sjevera juga. Mi jednostavno nismo očekivali da ćemo ekonomski kleknuti i da nećemo ići dalje. Imali smo divnu sreću da ipak postoje i oni čiji smo mi bili interes i koji su nam pomogli, prije svega Sjedinjene Američke Države u tom trenutku, koje su nam i pomogli u obučavanju, organiziranju oružanih snaga i u krajnjoj liniji su nam pomogli u samoj operaciji Oluje, konkretno pomogli. Malo prije te Oluje, vi ste imali kao još jedan pokušaj destabilizacije Hrvatske Z4. Sjećate se njega. I ta Oluja ga je slomila i time. Čak i ovdje je bilo lutanje među našim istaknutim političarima, u čije ja domoljublje uopće ne sumnjam. Ali su izgubili vjeru da mi uopće možemo doći do slobode. Mi smo to dobili, mi smo u Bosni i Hercegovini odradili zajedno sa armijom BiH, ali hrvatske trupe, ključnu aktivnost zajedno u okviru Washingtonska sporazuma i mi smo za nagradu dobili istočnu Slavoniju mirno, bez metka. Dakle, jer su se poklopili naši interesi s međunarodnim interesima. Nakon toga, one iste snage koje nam nisu dale slobodu, lako, su nam išli, ja bih rekao, na najopasniji način prema nama. Počeli su nam davati kapital u trenutku kad smo bili politički izolirani. Sjetite se da predsjednik Republike Tuđman umire i da mu je na sprovodu samo turski predsjednik Demirel. Jedino on. Niko tu na tom sprovodu nije, a on je tu kao poruka da sekularna Turska hoće sekularnu Bosnu i Hercegovinu. U istom tom momentu, dakle te potpuno političke izolacije, nama su svi otvoreni kanali za privatizaciju naše imovine, za podizanje kredita, jednostavno ne radi se što se radi u drugim slučajima i ekonomski embargo, ne, nego upravo suprotno. Znajući da nismo zreli upravljati vlastitim javnim financijama, što smo pokazali rebalansom budžeta 98. godine kad smo slomili vlastiti fiskalni sustav. Cijena toga je plaćena ova danas. I ti su danas uspjeli, ovaj vanjski dug, ne, da mi ste krivo shvatili da je eskulpira nas za našu odnos, ali ne je centrirana lopta da smo zapravo dovedeni u poziciju političke de facto ekonomske zavisnosti. Sad počinje nova bitka. I u kojoj liniji to je moj motiv zašto idem u predsjedničku kampanju.
počinje bitka, ista ona bitka koja je vođena od onog 25. lipnja 1991. godine. Dakle, sad se sad pitanje da na zemlji koja, Bogu hvala, utvrdili smo katastarski i zemlji gruntovno, dakle, što ona je parcela, ali sada toj parceli mi pokušamo upravljati svom sudbinom. Dobro, kako, neka ste izjavili da predsjednik države treba biti jamac stabilnosti, gospodarske stabilnosti, kako možete biti jamac gospodarske stabilnosti u globalnoj liberalnoj ekonomiji u kojem, dakle, ovo nije 18. stoljeća da vi možete sa 50-ak tajkuna, da tako sarkastično kažem, kontrolirati neko gospodarstvo. Nemate nijedan mehanizam, nijednu polugu. Niste premijer, nemate ni izvršnu vlast. Zgodna je, fraza je sjajna, ali ne vidim kako je ostvariti. Predsjednik države kao jamac. E, vidite, što ne je trebalo predsjednik Republike Tuđman? Ona je trebala biti točka, fiksna točka u našoj borbi. Često se kaže, pa što ima veze, mogao je bi neko drugi. E, da, nakon bitke je lako to kazati, ali ne. Trebala čvrsta točka oko koje smo se svi mi okupljali, svaki na svom području, na zajedničkom projektu izlaska. Ono što, zašto smo pobjedili? Pobjedili smo zato što smo pojedinačno i kolektivno bili motivirani, a u završnoj fazi kad smo zemlju oslobodili, bili smo i organizirani. Sad nam fali i pojedinačna i kolektivna motivacija, nismo organizirani. E, to je uloga predsjednika Republike. Da on prvi put nakon 10 godina za stol stavi i premijera, odnosno on osobno, ali i premijerka i predsjednik Sabora i guverner i predsjednica Ustavnog suda i predsjednik Vrhovnog suda i još neki ključni ljudi u zemlji, da sjednemo i dogovorimo sa kojim putem to Hrvatska mora ići. Nije teško, doista teško, ima problema i naoko izgledaju nepremostivi kad gledate statično, ali ako se zajedno stavimo, kao što smo se onda stavili, ako iz toga iziđe jedna jasna vizija kud Hrvatska može ići ili treba ići zapravo, imamo šansu za uspjeh. Pa gledajte, vašim gledateljima će biti možda nevjerojatno, ali 56. godine Japan ima po glavi stanovnika 35% manji društveni bruto proizvod od Hrvatske. Već 70. godina Japan je svjetska velesila. Ali imao jasan koncept kud ide. Južna Koreja 60. godine umire od gladi nakon Korejskog rata. Umire od gladi, fizički umire od gladi. Ja nisam siguran da nešto od ove tehnike u ovom studiju nije Samsung ovo, ili LG ili neke od koreanskih firmi ili neko od vas da ne vozi ili neki koreanski automobil. Dakle, ne u razdoblju od stoljeća, nego u jednom radnom vijeku jedne osobe ili čak pola tog radnog vijeka su napravili veliki iskorak do onoga što je meni najbliže i najdraže kao primjer i volio bih je vidjeti kao uzor Hrvatskoj, sutra jedna Finska. Europska zemlja koja je bila tampon zona između Sovjetskog saveza i Zapada, koja je u percepciji Skandinavca bila ono što je bilo Kosovo u percepciji Jugoslavije, i onda u jedan put se podiže do svjetskog, ja bih rekao, tehnološkog giganta, zemlje koja je uzor baš doista u svemu, od društvenih vrijednosti do tehničkih i tehnoloških dosignuća. I to sve radi u tri desetljeća. Dakle, ako su oni mogli, možemo i mi, ali pod one tri pretpostavke koje sam rekao, individualna motiviranost, kolektivna motiviranost i organiziranost. A to Hrvatskoj nedostaje. Tu je, u tom kontekstu je predsjednik Republike, uostalom čak to piše u Ustavu. U Ustavu piše jedan članak koji niko ne voli čitat, a zapravo je vrlo bitan. Kaže da je predsjednik Republike odgovoran za funkcioniranje državne vlasti. A to bi zapravo značilo da može intervenirati tamo gdje god smatra da je hrvatska državna vlast destabilizirana, ugrožena ili na neki način. Malo šire tumačenje te odredbe, ali prihvatljivo, da. Ali je ustavno, neko je ustavni pisac je napisao. Točno. Presna Pusić je izjavila da je Stipe Mesić učinio više za Hrvatsku od Franje Tuđmana. Što misli Nara Vidošević? Pa mislim da ona tu emotivno nastupila sa simpatijom prema predsjedniku Mesiću, već nego prema predsjedniku Tuđmana. Oni su svaki u svom vremenu odradili jedan dobar posao. O predsjedniku Tuđmanu sam već govorio. Bio je vođa naroda u borbi za slobodu, za međunarodno priznanje i u konačnici za oslobođenje zemlje. Predsjednik Mesić je dobio zemlju u potpunoj političkoj izolaciji, a na kraju mandata se on može pohvaliti da će njegov mandat završiti time i završetkom hrvatskog mandata kao članice Vijeća sigurnosti. To je jedan put koji je dosta značajan i odigrao još jednu važnu ulogu. On je na neki način ulogu predsjednika Republike omekšao, učinio je suvremenijom. Jednostavno zato što su izazovi predsjednika Tuđmana bili izazovi kraja 19. i 20. početka 20. stoljeća za druge narode, a nam se dogodili krajem 20. stoljeća, pa jedna takva autoritarna osoba nam zapravo za te stvari i trebala. A sad je jedan put trebalo preskočiti cijelo jedno stoljeće i nas u nekom liberalnom svijetu 21. stoljeća i tu je predsjednik Mesić, to mislim da je jako dobro odradio. E sad, na meni nije da ja previše sudim o njima i da ih tu arbitriram, svrstavam ih u neki redoslijed, nego da jednostavno konstatiram ono što je dobro, prihvatim ono što nije, nastavim dalje i stvaram odgovor, odnosno ne stvaram, nego dajem odgovore na izazove Hrvatske sutra. Kako je po vama saldo dugogodišnje vladavine premijera Sanadera?
Premijer Sanader, se podlače crte, premijer Sanader je, da, bez velikih emocija, on je napravio jednu grešku koja se ne smije raditi nikad u nijednom poslu, pa ni u politici. Ne smijete igrati nikad na jednu kartu u životu. Ako igrate na jednu kartu, velike su šanse. Zapravo igrate onda na onu situaciju 50-50, kada se kladite u takvoj situaciji koja je u pravilu neprihvatljiva, ona je hazard.